Dobar dan svima, ja sam trener Danijel Janičić iz Hrvatskog sam kluba Sesvete i danas smo bili u gostima kod Hrvatskog kluba Zagreb. Nažalost, izgubili smo 6-4 tjesnim rezultatom. Želim čestitati ekipi Zagreba na ovoj pobjedi. Meč je bio neizvjestan do samog kraja. Želim čestitati svojim dečkima na borbenosti i srdačnosti. I ovoga, evo, jedna mlada ekipa koja je došla tu pokazati što zna. Dečki su se stvarno borili dobro, ali evo, nažalost, nije išlo. Također bih spomenuo da u ovom susretu smo nastupali bez našeg ponajboljeg Hrvača Luke Ivančića, koji zbog svojih nekih privatnih obaveza nije mogao nastupiti. Ja vjerujem da bi rezultat bio drugačiji, ali evo, šta je tu je, mi smo dali maksimum. Stvarno mogu čestiti svojim dečkima na dobre borbenosti i evo, i također Hrvatskom klubu Zagrebu na pobjedi 6-4. Pa evo, sad je protekog vikenda je završilo ovo europsko prvenstvo. Naši dečki su tamo sudjelovali u oko organizacije. Siguran sam da ih je to isto jednim dijelom iscrpilo. Kadeti su se vratili, Vito Tomljenović i Tim Turković su se jučer vratili sa priprema iz Češke, iz Šomutova. I ovoga, sigurno da je to sve malo utjecalo na njih, ali opet ne bi ja to kao neku izliku sad govorio. A što se Luke Ivančića tiče, siguran sam da ćemo ga vidjeti u idućim mečevima. Evo, danas stvarno nije nikako mogao doći, a ovoga, kažem, pripremit ćemo se sad još jače i bolje da budemo sve, svaki meč sve bolji i bolji.